Poštovani posjetitelji, cijenjene dame i gospodo, sve vas srdačno pozdravljam u ime obitelji Gal i u ime udruge Moj grad Zagreb. Hvala vam što ste došli podržati ovaj humanitarni događaj pod nazivom In Memoriam Damir Gal. Posebno se zahvaljujem pokroviteljima koncerta, a to su Grad Zagreb, Gradska skupština Grada Zagreba i Hrvatski glazbeni zavod. Pozdravljam gospodina Tedija Lušetića, izaslanika gradonačelnika Grada Zagreba koji je ovdje s nama. Pozdravljam i zamjenicu pravobraniteljice za djecu, gospođu Maju Gabelicu. Također pozdravljam gospodina Josipa Kregara, zamjenika predsjednika Skupštine Grada Zagreba, te gospodina Davora Bernardića, zastupnika u Saboru Republike Hrvatske. Poštovani dame i gospodo, dragi prijatelji obitelji Gal, večeras ćete imati priliku slušati Damirovu djecu, troje iznimno nadarenih mladih ljudi, kako izvode dijela velikih glazbenika, te vidjeti video isječke iz Damirovog života. Dozvolite da prije toga usmjerim vašu pažnju na činjenice iz Damirovog života. Života ovog jednostavnog i plemenitog čovjeka, a istovremeno heroja našeg vremena. Rođen u Rijeci prije 54 godine, 2000. godine završava Učiteljsku akademiju Sveučilišta u Zagrebu, te stječe zvanje nastavnika razredne nastave. 2007. godine završava Učiteljski fakultet u Zagrebu, te stječe zvanje diplomirani učitelj sa pojačanim predmetom likovna kultura. 2009. magistrira na Visokom evanđeoskom teološkom učilištu u Osijeku iz znanstvenog područja humanističkih znanosti, znanstveno polje teologija, grana egzegeza. Damir je dakle imao 2 diplome i magisterij, a u isto vrijeme bio je nezaposlen. Čovjek koji je primao socijalnu pomoć, svake godine organizirao humanitarne projekte za djecu slabijeg imovinskog statusa. Od svoje 22. godine živio je bez roditelja, ali usprkos tome bio je otac mnogima. Vrata njegovog doma su uvijek bila otvorena. Tamo je primao ljude hraneći ih i fizički i duhovno. Vrhunski intelektualac, publicista i pisac nekoliko knjiga, mnoge je podario istinskim znanjem, duhovnom i životnom snagom, a sve je to dijelio sa radošću te bez ikakve financijske naknade i bez ograničenja. Kroz zadnjih 10 godina intenzivno se bavio humanitarnim radom, dajući svoju snagu, energiju i financije nesebično potrebitima. Dana 25. kolovoza utihnuo je jedan veliki glas utjehe, ohrabrenja i opomene. Preminuo je jedinstven čovjek koji je cijeli svoj životni vijek podredio bližnjima i kao takav zauvijek ostaje u pamćenju onih koji su ga uistinu poznavali. Živio je po načelu: kada daješ milostinju, neka ne zna ljevica tvoja što čini desnica tvoja. A to znači bez pompe, bez marketinga i velike pozornosti medija. Čovjek koji je svojim radom pomogao mnogima i za kojeg će ostati praznina u srcu mnogih, svojim nas životom hrabri da i mi budemo bolji ljudi. U tom smislu, udruga Moj grad Zagreb, čiji je bio osnivač, nastavlja sa svojim radom i već ima u tijeku ozbiljne projekte. Koncert In Memoriam Damir Gal je jedan u nizu projekata koji slijede i koje će udruga Moj grad Zagreb sa velikim uspjehom provesti. Nagli Damirov odlazak veliki je udarac za mnoge, a posebno za Tamaru, Filipa i Tina. Ali ljubav prema ocu i pouzdanje u Boga čine da s velikom nadom i entuzijazmom nastavljaju dalje. Nastavljaju marljivo, ne samo svoje glazbene karijere, nego i tatinu misiju koju je on imao na ovoj zemlji. Priča o Damiru Galu trebala bi se ticati svi u nas, jer je jasno da su vremena u kojima živimo izrazito ozbiljna i teška za veliki dio ljudi. Nismo dužni ništa učiniti, nismo dužni pomoći. Možemo ostati nijemi i pasivni promatrači svoga vremena. Nitko nam to neće zamjeriti, ali takav stav nas zasigurno vodi u potpunu duhovnu i moralnu propast. Od srca želim zahvaliti svim volonterima udruge Moj grad Zagreb koji su se uključili u ovaj projekt, svima onima koji su neumorno i u tišini, a istovremeno sa puno entuzijazma i vjere doveli do toga da cijeli projekt uspije. Hvala Studio 4 filmu što su omogućili da se prikazuju isječci iz filma Tata od formata.
I na kraju zahvalit ću se najvažnijoj osobi u kojoj je Damir imao beskrajno povjerenje, onome koji jest, koji bijaše i koje dolazi, našem stvoritelju. Vjerujem da ćete uživati u trenucima koji slijede i zato vas lijepo molim za jedan veliki pljesak za naše glazbenike.
prvenstveno bih htjela dati hvalu Bogu što nam je dao snage u protekla 2 mjeseca da evo dođemo danas ovdje gdje jesmo. Isto tako što je inspirirao sve vas da dođete večeras na koncert i da nas podržite. Isto tako posebno bih se zahvalila volonterima udruge, to jest mojim prijateljima. To su mladi studenti koji su odradili plakate, prodali ulaznice, jako puno od reklame. Znači, ja molim jedan veliki pljesak za sve njih. Zamjeriti, neću vas poimence sada, jer bojim se da ću nekog zaboraviti, a to ne bih htjela, tako da, eto, hvala vam još jednom svima što ste došli i ja ću evo sad se usuditi reći u ime braće i mene. Naš poziv za vas je danas da budemo bolji ljudi nakon ovog koncerta. Tu smo danas imali priliku poznati čovjeka koji je sve dao za druge ljude i ako odemo kući i ostanemo isti, onda ovaj koncert nije imao smisla. Stoga mi ne znamo što će se sutra dogoditi. Kad dođete doma, zagrlite svoju djecu, zagrlite djecu svoje roditelje, recite im da ih volite, recite im da su vam važni i budimo bolji prema njima jer ne znamo da li će oni sutra biti ovdje. Stoga je moj poziv da svi od ovog koncerta nadalje budimo bolji ljudi. Hvala vam još jednom.